svako bi trebao imati pravo za školovanje, nema veze da li je to muškarac ili žena ili neki čovjek s posebnim potrebama. Što je škola? Škola nije zgrada. Škola su zapravo učenici, nastavnici, svi oni koji sudjeluju u nastavi, odnosno obrazovnom procesu. Jedan učenik, jedan učitelj, jedna knjiga i jedna olovka mogu promijeniti svijet. Zapravo kvalitetno obrazovanje znači našu angažiranost, prihvaćanje odgovornosti ne samo za sebe, nego i za druge. Ja mislim da bi se trebalo još i povećati broj kvalificiranih učitelja. Biti slobodan, a biti neznalica. Biti blažen od neznanja, a očekivati od nekog drugog nepoznatog da će rješavati naše probleme. Zapravo znači da taj netko zapravo živi na život. Se vlada trebala više promovirati u smislu napretku društva. Kvalitetno obrazovanje je zapravo drugačije. Mi smo otvoreni prema svijetu, ali na kakav način? Samo toliko koliko smo spremni angažirati se, djelovati, preuzeti odgovornost i ne očekivati da će netko drugi umjesto nas biti slobodan. Slobodni ljudi mogu stvarati samo slobodno društvo.